Moje ime je Jasenka Gudelj i docentica sam na odsjeku za povijest umjetnosti Zagrebačkog filozofskog fakulteta, a ovdje predstavljam tri zbornika koja su izašla u ediciji Dani Cvita Fiskovića, u smislu zbornika koji su i proizašli iz skupova koje smo organizirani u zadnjih 15 godina. Povod sam je naravno je najnoviji zbornik koji se zove Umjetnosti naručitelje, čiji sam i urednik, pa smo ipak poželjeli zapravo riječkoj publici malo približiti izdanja koja naučili smo zapravo uopće nisu prisutna u riječkim knjižnicama ili vrlo u limitiranom broju, a postoje riječki autori koji su u njima pisali, ne samo riječki autori, nego i pisali su i o Rijeci, naročito u drugom zborniku koji se zove Renesansa i Renesanse, gdje smo predstavili zapravo ne samo one baštinu hrvatsku koja ima veze izravno sa 15. i 16. stoljećem, već i onu baštinu kasnijih razdoblja koja je inspirirana upravo tom renesansom, pa su se tako u tome zborniku našlo nekoliko riječkih kasnih renesansi 19. stoljeća i posebno mi je drago da ću moći govoriti i o toj knjizi večeras. Međutim, dakako povod je ovaj Umjetnosti naručitelji, gdje smo zapravo skupili po prvi puta u hrvatskoj povijesti umjetnosti jedan niz radova koji su zapravo studije slučaja onoga što se događa prije nego što se djelo zapravo dogovori. Znači, taj trenutak dogovora nas je zanimao, zanimali su nas akteri, zanimao nas je mehanizam dogovora i krenuši zapravo u većem broju slučajeva od samoga dijela, sišli smo zapravo u taj nekakav početak priče, rekonstruirali smo taj početak priče, a cijela stvar se zapravo već vrlo dugo radi, znači tu u anglosaksonskoj povijesti umjetnosti je uobičajena, a evo kod nas po prvi puta upravo u ovom zborniku. Ja sam Ljerka Dulibić, znanstvena sam suradnica u Strossmayerovoj galeriji starih majstora Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Zagrebu. I ovdje sam eto na poziv urednice najnovijeg zbornika Dana Cvita Fiskovića, Umjetnosti naručitelji, doktorice Jasenke Gudelj, povodom predstavljanja toga zbornika, a naravno i ovih koji su mu prethodili. Ovaj zadnji zbornik, dakle, objedinjuje izlaganja sa skupa Dani Cvita Fiskovića koji se održao prije 2 godine. I on je eto zapravo prvi puta promoviran prije nekakvih mjesec dana na sljedećim danima Cvita Fiskovića, odnosno na ovogodišnjem skupu, čime se na neki način ulovio jedan jako dobar ritam izdavanja, ritam organiziranja tih skupova. Naime, radi se o okupljanju hrvatskih povjesničara umjetnosti, zapravo jedinom redovitom, kontinuiranom okupljanju povjesničara umjetnosti u Hrvatskoj, koji unatrag zadnjih 10 do 15 godina, čini mi se tako, najprije u jednogodišnjem ritmu, a potom eto, u bijenalnom, u dvogodišnjem ritmu, okuplja ljude koji se kod nas i u susjednim zemljama u Sloveniji bave umjetničkom baštinom iz razno raznih vizura s obzirom na određene teme. Tema ovoga zbornika, dakle Umjetnosti naručitelji, je po mnogo čemu zapravo specifična u tom nizu dosadašnjih tema toga skupa. I tako je i sam zbornik, eto, na neki način drugačiji od ranijih zbornika koji su objavljeni prije njega. Dani Cvita Fiskovića znanstveni su skup prvenstveno povjesničara umjetnosti, a pritom mislim da kako i na muzealce, i na konzervatore, i na restauratore, i na ono malo znanstvenike koji se eto nalaze po odsjecima, podučavajući studente ili pak čistih, nekako posebno posvećenih znanstvenika, ove koji su okupljeni u Institutu za povijest umjetnosti u Zagrebu. Pa, počeli smo ih više tematski profilirati i zvati razne druge znanstvenike, humaniste, na primjer povjesničare, klasične filologe, muzikologe, povjesničare književnosti itd. jer smo se nekako usredotočili na različite teme koje su ocijenjene bilo zrelim za objedinjavanje u jednom zborniku, bilo recimo novim temama u čime je zapravo zacrtan jedan smjer u kojem
u neku ruku je hrvatska povijest umjetnosti se kretala nakon tih dana ili uoči tih dana pripremajući se upravo za tu tematiku. Ovo je prvi zbornik koji je evo zaista izašao nakon 15 godina održavanja skupa. Napokon se 2006. Odlučilo da smo zaista dostigli tu jednu vrijednosnu razinu samih radova i okupili smo u ovome zborniku zapravo radove koji su bile posvećeni kulturi ladanja, odnosno vilama u Hrvatskoj. Druga knjiga iz serije bila je Renesansa i renesans umjetnosti Hrvatske, koju sam zajedno sa kolegom Predragom Markovićem sa istoga odsjeka uredila prije, izašla je prije 2 godine, ove velike matone od knjige. Zapravo je rezultat također 2 edicije konsekutivne dana Cvita Fiskovića, kao što je to bila zapravo i kultura ladanja. I objedinila je radove koji su išli za ovom panofskijevom izjavom o postojanju renesanse, to je ona renesansa 15. i onaj preporod 15. i 16. stoljeća, i renesansi, dakle postojanje tih preporoda koji se pojavljuju ciklički tijekom povijesti, pa se tako govori i o srednjovjekovnim renesansama, ali i onim renesansama 19. stoljeća. Jasnika je mahala s knjigom, mogu ja. On je skromnijeg opsega, ali to zaista ima svog razloga, odnosno ove knjige su ovakvog pregolemog opsega zapravo, upravo zbog toga što se radi o zbornicima koji su, kako je Jasenka rekla, proistekli iz onoga što je nekako stanje, iz onoga što je nekakav, što je bavljenje tim stalnim, nikad do kraja iscrpljenim, a stalno iznova crpljenim zapravo materijalom koji se mi svi skupa sa raznih aspekata i na razne načine i koristeći različite metodološke postupke naravno bavimo. Ono što se međutim dogodilo sa skupom umjetnosti naručitelji jest da je došlo do jednog gotovo konceptu, dakle do jednog svjesnog pomaka u vizuri. Dakle, ove knjige, ove ranije 2 knjige, ostaju zaista stalno mjesto i svim studentima, i budućim studentima, i poslijediplomantima, i budućim istraživačima itd. Donose rezultate nečega što je zapravo, što kontinuira kao tendencija istraživačka u hrvatskoj povijesti umjetnosti. Sa organizacijom, odnosno sa profiliranjem teme skupa umjetnosti i naručitelji upravo na takav način, zapravo se na neki način uzdrmalo ono stanje kako je bilo. Dakle, organizatori toga skupa, određujući upravo takvu temu, na neki način su prisilili, na neki način su potaknuli, motivirali su ljude koji su i inače sudjelovali, dakle koji sudjeluju na tim danima, da zapravo sve one ponekad i svoje takozvane stare teme, dakle teme kojima su se i otprije bavili, zapravo pogledaju na jedan drugi način.